Ovo je priča o dječjem doplatku u Bosni i Hercegovini i razlikama koje nikome nisu jasne. Visina dječjeg doplatka u Federaciji Bosni i Hercegovini zavisi od kantona do kantona. U Zeničko-Dobojskom kantonu dječji dodatak je isti za svako dijete koje ostvaruje to pravo, ali je višestruko manji u odnosu na Republiku Srpsku. Od 3 djece porodice iz Zenice, njih 2 ostvaruje pravo na dječji doplatak od po 22,50 konvertibilnih maraka. To je povećanje, jer su donedavno imali naknadu od po 14,50 konvertibilnih maraka. U Sarajevu su prava djece veća od prava djece koja žive u Zenici, ali manja od prava djece u Republici Srpskoj. Porodica sa 2 djece iz Sarajeva dobija naknadu u iznosu od 52,5 konvertibilne marke po djetetu. Za iznos od 50 konvertibilnih maraka može se kupiti pakovanje pelena i paket mlijeka. Za minimalne potrebe djece potrebno je najmanje 300 konvertibilnih maraka po djetetu. U Republici Srpskoj je dječji doplatak ujednačen za sve dijelove entiteta, ali sva djeca nemaju ista prava. Dodatak na djecu u Republici Srpskoj najveći je u Bosni i Hercegovini, ali je on diskriminatoran prema djeci u odnosu na to kojim su redoslijedom rođena. Naknada za 1., 2. i 4. dijete iznosi 97,20 konvertibilnih maraka. Najveća naknada je za 3. dijete u porodici, 140,40 konvertibilnih maraka. 5. i svako naredno dijete u porodici nema pravo na dječji doplatak. Za ista prava sve djece.